odlično. I naravno trg je centar inače ovoga svega u Zagrebu, tako da je super da je na trgu i da ruta je odlična. I ljudi, i navijanje i sve kao uvijek na Zagrebačkom ceneru. Je. Odlično. Odlično, prvi put i super. Nije bilo teško, bilo je sporo, ali kada trčiš svojim gradom uvijek si ponosan i super ti je. Prije smo bili na Zrinjevcu, sada je na trgu i onak malo je veće, više je svečanije, tako da zadovoljna sam. Prekrasno, najljepša zagrebačka utrka, najljepša utrka ikad. Atmosfera je stvarno odlična, tako to nekako osjećaj nekakvog zajedništva, nekako svi smo u tom istom košu i ne znam, je baš uzbuđenje i super je atmosfera koju organizatori nabrijavaju, ma super.